Uvijek sam se pitala kako nastaju sva ta umjetnička djela vrijedna divljenja. Kako udarci madlijeta, potezima kistom, isklesanim majstorijama u kamenu i sljepljivom glinom među prstima rasti u svetosti i postići zacrtani cilj. Kad malo bolje razmislim, čini mi se da je upravo umjetnost jedan od poziva koji najbolje odražava ljudsku želju da se već ovdje na zemlji bar donekle približimo tebi koji si najsjajnija ljepota i najsavršeniji umjetnik. Osobno traženje i prepoznavanje Božjeg poziva za mene bilo je već u mladim danima kad sam bio još dijete. Bio sam dosta hiperaktivan. Uvijek sam radio puno s rukama, volio sam uvijek prvih 10 kuna koje sam dobio od mame. Išao sam u željezariju, kupio čavle i s tima sam u garaži nešto kucao i radio. Kako je išlo razdoblje osnovne škole, ta moja aktivnost i moja energija je trebala negdje usmjeriti. Kao roditelji smo vidjeli da Luka nije za klasične razrede, klasičnu nastavu, 25-30 učenika, frontalni rad. Dakle, Luki je trebala nekakva škola koja će biti njemu prihvatljiva. Kada nas je profesorica iz likovne kulture upozorila na Lukin talent, onda smo zdušno podržali tu ideju da Luka ide u primijenjenu umjetnost. Prva godina je opća godina bila za sve, gdje smo upoznavali sve smjerove i vrste umjetnosti. Nakon toga sam odlučio upisati smjer kiparstvo. To su naredne 3 godine bile u stvarno dobrom okruženju, učenju umjetnosti, izučavanju zanata kroz metal, drvo, kamen, glinu. Dosta toga smo prošli i naučili. Kako je došlo kraj srednje škole, svaki, ajmo reći, možemo reći dječački san nekog mladog umjetnika ili stvaraoca je bila Akademija likovnih umjetnosti. Dragom Bogu hvala, iz prve sam uspio upisati 2015. godine, a to je odsjek za restauraciju i konzervaciju umjetnina, smjer kiparstvo. I to je bilo ostvarenje mojeg sna, moje dugotrajne molitve. Pošto je jako zahtjevno upis na akademiju, 5 kandidata prima, bio sam stvarno zadovoljan i sretan i zahvalan Bogu da sam uspio upisati tako težak fakultet. Luka kao student je zahtjevan student. Dakle, to znači da traži od naša dodatni angažman, što je dobro. Ali smo onda vice versa i mi njemu dali dodatni angažman, što znači da je već godinu i pol demonstrator. Biti demonstrator znači približavati se nastavnom procesu, sudjelovati u njemu, biti prisutan, govoriti da i davati inicijativu. Sami dani na akademiji su bili stvarno produktivni, dobri, tad se javljaju i sa strane neki poslovi, tad si već stariji, naučio si nešto, znaš nešto i možeš pružiti svoju uslugu ljudima. Luka i ja smo se upoznali, ja mislim, negdje 2015. odnosno kad je on prvu godinu akademije upisao. Na akademiji. On je Nesićeva generacija, tako da su oni skupa
iste godine su upisali akademiju, tu sam i jednog i drugog upoznao. On je na drugom dijelu akademije bio, on je gore na restauraciju Zamenhofovoj, tako da se mi nismo baš često viđali, ali je pokazao interese za klesanje kamena. I tak smo se nas dvojica zapravo i povezali i jedno ljeto sam ga učio klesat kamen i od tud je zapravo i došla ona ideja za mlade kipare Zagreba. Moglo bi se reći da smo nas dvojica neki kao osnivači tih te grupe i tu su došli onda i Nestić i Adi Marok. I tako smo imali puno uspješnih projekata. Jedan od njih je bio sa Zagrebačkom nadbiskupijom u kojem smo radili koloniju na temu Blaženog Alojzija Stepinca. Radili smo dvije figure i dva portreta i nakon uspješne kolonije svoje radove smo poklonili vjernicima. Luka Krešimir Stipić je student kod mene već od treće godine studija, dakle od druge godine kad smo počeli sa restauratorskom praksom i sad smo već blizu polovice izrade diplomskog rada. Ova skulptura koja je predmet diplomskog rada vrlo je vrijedna. Radi se o Bogorodici s djetetom nepoznatog autora, naravno iz 15. stoljeća nije niko bilježio ni autore ni radionice. O njoj nemamo puno podataka, samo znamo da je spašena 1948. iz devastirane kapele. Moji roditelji su za mene uvijek bili tu u financijskom i motivacijskom smislu, uvijek su mi davali potporu, također i moja zaručnica Valentina, koja mi pomaže u stvaranju mojih skulptura i radova. Pa Lukin talent nastojimo naravno na svaki mogući način podržati od toga ako bilo koju prostor treba ustupiti kao što je garaža do toga da se, ne znam, svaki slobodan trenutak gdje mu možemo pomoći mu pomažemo, ako treba nešto otići kupiti, ako treba negdje nešto prilagoditi, kad treba snimanje, treba pripremiti različite tkanine, pa onda mama uskače sa onim što se ima doma, u tom smislu. Pa Luka prvenstveno je veliki prijatelj, jako dobar prijatelj, a kaj se tiče kiparstva i toga je malo je temperamentan i slab na živcima, pa zna planuti, jer nema živaca za neke fine posliće, ali na kraju se smiri, udahne duboko i nastavi raditi onda. I na kraju sve dobro bude. Svakom djetetu treba detektirati i naći tu njegovu crtu i slijediti je u interesu djeteta. Ne mogu nam sva djeca biti ekonomisti, ne mogu nam sva djeca biti u konačnici niti na fakultetima. Treba ići za dječijom srećom, za srećom naše djece, a onda će i obitelji svi biti sretni. Mi smo, kažem, od sporta do plesa, na kraju došli do toga da se našao najviše u tom crtanju i stvaranju rukama i onda naravno uz pomoć i stručnih suradnika od škole i privatno došli do toga da evo danas je, hvala Bogu, toliko uspješan i dobar da je i naše zadovoljstvo kad vidimo njega tako zadovoljnog. Danas postoje brojni izazovi pred mladim umjetnicima gdje je problem naći, možemo reći, neku izvor prihoda i rada i umjetnosti, ali i kad se desi krize i kad je teško, ja znam da me Bog poziva na to da je Božji plan da sam ja kipar, da stvaram, da kroz svoje ruke, jer mi je dao taj talent, da kroz svoje ruke stvaram i uljepšavam tuđi život.